Danas smo ovdje podižemo zastavu Hrvatsku, hrvatski barjak ovdje u Dalju, pokraj spomen obilježja. Znamo da sutra obilježavamo jednu od najtragičnijih epizoda Domovinskog rata kad govorimo o istočnoj Slavoniji, a to je masakr nad policajcima, civilima i vojnicima koji se dogodio ovdje u Dalju. Sam Dalj je odigrao jako prvu ulogu u stradavanju hrvatskog naroda i desetak logora, desetak zatvora je ovdje u Dalju, funkcionalno Dalju i Ardutu. Postrojbe koje je vodio tada Arkan i Šeše su ovdje bile i izvršili su možda i najteže zločine nad hrvatskim civilima, policajcima i vojnicima. Ono što ponovo treba naglasiti, to je da naravno svi oni koji su stradali neće biti zaboravljeni i nisu zaboravljeni i o njima ćemo svake godine i svakog dana razmišljati i odavati im počast. Ali ono što se mora dogoditi nakon takvih teških i krvavih zločina koji su napravljeni sa predumišljajem, gdje su ubijeni ljudi, starci, civili, na kraju krajeva, žene i djeca, i to ne samo ubija, nego fučeni i življavalo se na njima. Oni koji su to počinili danas uživaju pravo u Hrvatskoj državi kao svaki građanin Republike Hrvatske. Neka uživaju, ali odgovarati za te zločine netko mora. Nije nitko odgovarao, optužnice imaju ili imaju, ja u ovom trenutku to ne znam, ali znam dobro iz poznanih izvora ili osobno sam sudjelovao u Domovinskom ratu i znam da ljudi koji su činili zločine nad nama dan danas slobodno žive i šetaju, pa tako ovdje i u ovome Dalju. To je jedna činjenica koja strašno boli sve one koji su stradali u Domovinskom ratu, koji su izgubili svoje najmilije, koji su ostali svoje zdravlje. Ta činjenica će boliti nas skroz dok se to ne riješi. To je... Ako vidite izvješće gore Hrvatski sudova, za ovo gdje smo daleko procesirujemo je više desetaka takvih slučajeva. Više desetaka ljudi je osuđeno po pitanju ubojstava, teških maltretiranja, teških, nanošenja teških ozljeda u logorima.